Dr. Semir Osmanagić. Evo me u srcu Bosne i Hercegovine, u najljepšem europskom parku, arheološko-turističkom parku Ravne 2. Mjestu gdje se sjedinjuju arheologija, istinita istorija naših prostora, umjetnost, kultura, nauka, energetski, duhovni, vjekoviti aspekt. Mjesto održavanja festivala, meditacija, sesija joge, promocija knjiga. Mjesto gdje govorimo kako živjeti, šta jesti, šta piti. Mjesto gdje se družimo. Ovo je mjesto koje sjedinjuje, a ne razdvaja. Imam sreću da naša saradnica, ona koja nas podržava dugi niz godina, Mirela Smajić, održava svoje radionice, tako će to biti ove godine, bit će i sljedeće godine. Njen kontakt objasnit će vam kada dolazite ovdje, šta ćete osjetiti i kako ćete zapravo sve ovo što sam nabrojao imati prilike da okusite i da budete presretni što se ovako pozitivne stvari napokon dešavaju u Bosni.